Ja sam Ankica iz inicijative Čistećih Medvjedića. Bok, ja sam Gabriela, također iz inicijative Čistećih Medvjedića i ujedno sam trkačica. Danas se nalazimo na Dotišćini, jednoj jako lijepoj gradskoj zagrebačkoj šumi koja povremeno treba čišćenje. Zato smo se okupili u ovom velikom broju, kao što se vidi iza nas. Ima nas i trkača i šetača pasa, ima djece, znači šaroliko društvo, i potrudit ćemo se što više počistiti i uspjeti se podružiti. I rekreirati. Rekreirati, tako da. Je. Ovo je akcija koju smo nazvali Medvjeđi plogging. Možda ćemo manje trčati, a više skupljati smeće, možda ćemo više trčati, a manje skupljati smeće, još ne znamo točno kako će izgledati, ali rezultat će biti sigurno dosta vreća smeća koju ćemo iznijeti iz šume i donijeti ovdje na livad. Imamo za svakog po nešto. Danas se akcija održava i u Splitu, a održava se u Novoj kapeli sutra. Tko je u Splitu može pogledati našu Facebook stranicu i priključiti se splitskoj akciji, a tko je u Slavoniji u Novoj Kapeli može to napraviti sutra. Ja se evo bavim trčanjem unazad 10 godina, a zapravo sam ideju o plogingu dobila prije par godina. Trčeći kroz šume, stvarno sam našla jako puno smeća uz put i onda mi se imala ideja da uzmem vreću za smeće i rukavice i da to počistim. Tako da napravim nešto korisno ne samo za sebe, nego i za cijelo naše društvo. Tam plogging je zapravo nastao u Švedskoj, što je mene iznenadilo kako je to moguće da i u Švedskoj ima smeća u prirodi. Ali eto, moguće. Znači oni organiziraju zapravo i plogging utrke, znači jako je rasprostranjeno to tamo, a evo ja se nadam da će kod nas se malo više pokrenuti. Bog, zovem se Josh Gruber, ja sam iz Amerike, ja sam iz Jute. I došao sam tu prije godina i pol. Tu sam ga volonter za svoju crkvu. I pronašli smo Čistači medvjediće prije godina dana ili nešto tako i služili smo s njima. Došli smo danas, ja i moja kolege danas. Došli smo tu da čistimo do Trštinu i jedno čekom počnemo. Čisto, čisto! Čisto, čisto!